Annapurna ga nije ubila. Ubio ga je telefonski poziv. 24. travnja 2019. 25.400 stopa. Annapurna. Ovaj 48-godišnji liječnik sjedi i sam čeka u snijegu usred noći. Ne može stajati, nema šator. Njegov dodatni kisik je potpuno nestao. Njegov vodič ga je ostavio samog i bez daha u mraku kako bi potražio pomoć. Evo što ovu priču čini drugačijom od svake druge visokovorske tragedije koju ste ikada čuli. Ovaj čovjek će učiniti nemoguće. Preživjet će na ovom mjestu 43 sata. Pobijedit će najsmrtonosniju planinu na zemlji, ali će ipak umrijeti. Ne zbog hladnoće ili visine, već zato što tisućama kilometara daleko spasilačka tvrtka koju je platio da mu spasi život raspravlja o nečemu toliko nevjerojatnom, toliko sitnom, da je njegova spašavanja zaustavljena prije nego što je i započela. I dok se oni svađaju, njemu ponestaje vremena. Ovaj penjač je preživio na Annapurni. Ono što ga je ubilo je nevjerojatno. Dobrodošli na samu granicu. U noći 22. travnja 2019. godine 32 penjača započela su svoj uspon prema vrhu Annapurne. I da, dobro ste čuli, 32. Nisu bili tim, bili su stranci koje je skupila agencija Seven Summit Treks, njihov organizator ekspedicije. Ono što su dijelili bila je ekspedicija zajedničkom dozvolom. U komercijalnom planinarenju do ovakvog aranžmana dolazi kada deseci pojedinačnih penjača udruže novac kako bi podijelili troškove do istog baznog kampa, unajmili iste šerpe za postavljanje užadi i angažirali istog organizatora za papirologiju. To je jeftinije, ali također smanjuje odgovornost. Na planini nema glavnog vodiča koji bi nametao strogi rok za povratak. A to znači da kada se mučiš na 7600 metara, nema jednog vođe na planini čiji je posao to primijetiti. To je sustav koji dobro funkcionira dok nešto ne pođe po zlu. A točno usred ove velike grupe bio je 48-godišnji penjač rođen u Maleziji po imenu Dr. Chin Vui Kin. Za razliku od drugih tog dana, Chin je učinio sve što iskusni penjač radi kako bi se zaštitio u slučaju da stvari krenu po zlu. Tog dana penjao se sa svojim osobnim vodičem, 32-godišnjim šerpom po imenu Nima Sherang. Namjerno ga je odabrao, jer su zajedno u prošlosti uspješno osvojili dva himalajska diva, Everest i Manaslu. Dakle, poznavali su međusobne granice. Chin je također nosio satelitski telefon za stalnu komunikaciju sa svojom suprugom. A budući da je bio čovjek spreman na svaku mogućnost, kupio je premium članstvo kod Global Rescue, velike američke tvrtke za krizne intervencije i evakuaciju. Bio je zaštićen. Zvuči pretjerano, zar ne? Pa da se radi o bilo kojoj drugoj planini na zemlji, složio bi se. Ali planina o kojoj ovdje govorimo je Annapurna. I gledajte, Annapurna je uistinu smrtonosna planina. Mislim, naravno u Himalaji Everest dobiva sve naslove, dokumentarce, gužve i opasan je, ali to je poznata opasnost. Annapurna je sasvim drugačija zvijer. Visina od 26.545 stopa ili činjenica da je 10. najviša planina na svijetu nije ono što ovu planinu čini opasnom. To je teren, lavine koje se mogu dogoditi bez ikakvog upozorenja i silazna ruta koja je toliko tehnička i izložena da se čak ni penjači koji uspješno dođu do vrha ne vraćaju uvijek natrag. Povijesno gledano, na svakih 3 ljudi koji uspješno osvoje Annapurnu, jedna osoba pogine na planini. Za usporedbu, omjer na Everestu je otprilike 100:2. Možete vidjeti da je Annapurna višestruko smrtonosnija. Samo preživjeti na ovakvoj planini izazov je, ali dok se Chin tog jutra spremao napustiti 4. kamp u ranim satima 23. travnja 2019. ništa od toga nije mu se činilo kao problem. Bio je čovjek koji je već stajao na vrhu svijeta, doslovno. Godinu ranije popeo se na Mount Everest, a prije toga učinio je isto na najvišoj planini Afrike, Južne Amerike, Europe, Australije, na svima njima. Iskusio je što ova vrsta nadmorske visine čini čovjeku i otišao je odatle na nogama. I upravo su ga tjedni priprema na samoj Annapurni vodili prema tome. Aklimatizirao se tjednima na Annapurni, penjući se gore i spuštajući natrag dolje, kako bi tijelo polako prilagodio zraku koji nije bio namijenjen održavanju ljudskog života. Prošao je kroz sve to. Bio je u kampu 4. Imao je svog vodiča, svoj satelitski telefon i Global Rescue na brzobiranje. Bio je zaštićen koliko čovjek može biti na ovakvoj planini. Oko njega, u mraku, još 31 penjač radio je iste izračune.
provjeravao opremu za kisik i zatezao dereze. Svi su čekali ovo kratko razdoblje povoljnog vremena i otprilike oko 1 ujutro krenuli su u mrak i počeli uspon na najsmrtonosniju planinu u Nepalu. I odmah od početka čin je bio spor. Ne opasno spor, ali sporiji od tempa penjača oko njega. Njima je ostao tik uz njega kao izvrstan vodič, tik uz njega, i njih dvojica su pali na sam kraj kolone, a razmak između njih i sljedećeg penjača ispred njih tiho se povećavao iz sata u sat. Da je ovo bilo na planini poput Everesta, biti na začelju kolone ne bi bio toliki problem kao na Annapurni. Glavna ruta je na većini mjesta dovoljno široka da se penjači mogu međusobno zaobići i raširiti kako bi pronašli vlastiti tempo. Iako Everest ima svoje poznate prometne gužve na gornjim grebenima, na tim rutama još uvijek postoje uske police ili snježne padine na kojima penjači barem mogu stajati ravno na nogama dok čeka. Annapurna je drugačija. Gornja padina je gotovo okomiti plavi led, bez mjesta za odmor na određenim dijelovima. Ako se osoba iznad vas se zaustavi, samo se jedna osoba može zakačiti na uže u isto vrijeme. Ostali moraju stajati u snijegu i čekati. Za čina koji je bio na samom začelju, ovo penjanje se pretvorilo u iscrpljujući ciklus zaustavljanja i kretanja. Udari, zakorači, povuci, pa stani. Čekaj 10 minuta da se kolona pomakne, pa ponovno zakorači. Na razini mora, ovako čekanje je samo frustrirajuće. Ali stajati nepomično na nagibu od 60 stupnjeva čistog leda na 7300 metara nije samo mala smetnja. To je izravno štetno. Vjetar probija kroz tvoje perjano odijelo, a ti trošiš svoju strogo ograničenu zalihu kisika u bocama samo da bi stajao potpuno nepomično. Još gore, ta privremena zaustavljanja znače veće nakupljanje mliječne kiseline nego da se neprestano krećeš. Njegovi mišići su se polako pretvarali u olovo. Teška i gušeća letargija se uvlačila. Kao liječnik, Čin je točno razumio što se događa unutar njegovog tijela, ali što je mogao učiniti ovdje? Kako su sati prolazili, njegov tempo postajao je još gori. Sve je češće stajao da se odmori. Razmak između njega i ostatka velike skupine se povećavao. Sunce je izašlo, sati su prolazili. Do podneva su penjači na čelu kolone već stigli do vrha i vraćali se natrag dolje. Čin i Nima su još uvijek išli prema gore. Na ovim planinama visokim, 8000 metara, postoji gotovo neizrečeno pravilo da ako ne dosagneš vrh do 2 sata poslijepodne, moraš se okrenuti i vratiti. Nije važno vidiš li vrh. Okreneš se jer ti treba dnevno svjetlo i energija da se živ vratiš dolje. Zapamti, tvoje tijelo sagorjeva gorivo već 12 do 14 sati bez prestanka. Tehnički dijelovi spuštanja koji su se činili podnošljivima na usponu postaće zaista opasni kad ostaneš bez snage. Tvoje ruke i stopala su vjerojatno već lagano smrznuti u ovom trenutku. Svjetlo nestaje. Na planini poput Annapurne, gdje je ruta spuštanja izložena i sklona lavinama, kretanje po mraku nije proračunati rizik. To je potpuno drugačija kategorija odluke. Ali do 14 sati. Dr. Chen Vujkin i njegov vodič, Njima Čering Šerpa, nisu bili ni blizu vrha. Zapravo bili su posljednji u redu koji je išao prema gore. Morali su znati računicu. Chen je bio briljantan liječnik s osvojenih 7 vrhova, koji je razumio ljudsko tijelo na način na koji to malo tko na svijetu može. Njima je bio veteran koji je poznavao opasnosti ove planine. Ali kada ste proveli godine trenirajući, putovali tisućama kilometara i doslovno možete vidjeti vrh najsmrtonosnije planine na zemlji samo nekoliko stotina stopa iznad sebe, ljudski učini nešto predvidljivo. Opravda rizik. Govoriš si samo još malo dalje. Tako su potpuno ignorirali rok u 14 sati i nastavili se penjati sve do vrha. Prošla su 3. Prošla su i 4. I otprilike u 17 sati nakon što su neprekidno penjali gotovo 17 sati, Chen i Nima su napokon zakoračili na vrh Annapurne, visok 8091 metar. Bili su apsolutno posljednji od 32 penjača koji su tog dana stigli na vrh. Ali uspjeli su. Protiv svakog zakona biologije, protiv svakog mučnog sata kašnjenja, uspjeli su se probiti i osvojiti najveću nagradu na najsmrtonosnijoj planini na zemlji. To je jednostavno bilo monumentalno postignuće i dok su se fotografirali na vrhu, slavili su na svoj poseban način. Ali dolazak na vrh je samo prva polovica puta. Sada su morali sići, a Chinovo tijelo više nije imalo ništa za dati. Svjetlo je već nestajalo kad su krenuli dolje. Temperatura je brzo padala.
Naglavna svjetiljka koja je u kampu izgledala dovoljna, sada se svodi na tanak krug svjetla na terenu koji zahtjeva potpunu vidljivost. A ruta silaska na Anapurni preko gornjih padina prolazi kroz dijelove gdje jedan pogrešno postavljen dereza znači pad koji nitko ne preživi. Spuštali su se pažljivo, polako. Chen se naprezao drugačije nego pri usponu. Pri usponu tijelo barem radi ono za što je stvoreno, a to je stvaranje snage i povlačenje naprijed. Pri spuštanju nakon 17 sati na ovoj nadmorskoj visini, tijelo se samo pokušava održati na okupu. Zatim su stigli do francuskog kuloara. Francuski kuloar je ogroman, gotovo okomiti ledeni žlijeb koji prolazi ravno kroz gornje stijene sjeverne strane Anapurne. Sve što padne s vrha slijeva se izravno niz ovaj uski 50-stupanjski žlijeb. Penjati se kroz njega na usponu s odmornim nogama i punom pažnjom dovoljno je teško. Vraćati se dolje kroz njega nakon 17 sati u mraku na nogama koje više nemaju snage potpuno je drugačiji problem. Svaki pojedini korak zahtijevao je potpunu koncentraciju. Koncentraciju i osnovnu snagu u nogama koju Chin jednostavno više nije imao. Zato nije iznenađenje da su mu negdje na tom dijelu noge jednostavno prestale raditi. Nije se mogao pomaknuti. Samo je sjeo u snijeg i nije se mogao ponovno ustati. Nima mu je odmah pokušao pomoći da ustane. Povlačio ga je, premještao, pokušavao na sve načine kojih se mogao sjetiti. Ništa od toga nije uspjelo. A onda, da stvar bude gora, Chinova dodatna boca s kisikom počela je šištati. Bila je prazna. Seven Summit Treks je osigurao dovoljno boca s kisikom samo za normalan uspon. Svaki sat proveden stojeći u zastojima tijekom uspona trošio je kisik brže nego što je bilo planirano. Njegov uspon je trajao 17 sati, što je znatno više od uobičajenog. Njegov kisik jednostavno nikada nije bio dovoljan. Nemo je sada gledao u najgori mogući scenarij za jednog vodiča. Njegov klijent, čovjek kojemu je povjerio svoj život, sjedio je u snijegu na 25.400 stopa, bez ikoga u blizini, bez kisika i nije se mogao pomaknuti. Bez dodatnog kisika na tim visinama, iscrpljeno tijelo ne može dugo izdržati ovdje, a Nima ga nije mogao sam povući dolje. Dakle, kako bi spasio China, Nima je učinio nešto što se gotovo nitko na zemlji u ovoj situaciji ne bi usudio učiniti. Skinuo je svoju vlastitu opremu za dodatni kisik i dao je Chinu. Samo razmislite što to znači. Nima je svjesno izlagao svoje tijelo riziku od teške hipoksije i ozbiljnih ozeblina, samo kako bi svom klijentu omogućio još nekoliko sati života. Pokušao je ponovno podići China kako bi mogli nastaviti, ali bilo je beskorisno. Dodatni kisik bio je dovoljan da mu mozak nastavi funkcionirati, ali nije mogao nadomjestiti fizičku snagu koja je već nestala. Chin je još uvijek bio potpuno nepokretan. Nima je znao da je zadržavanje ovdje opasno. Bez dodatnog kisika za sebe, njegovo vlastito disanje bi otkazalo, a ako bi ostao do jutra, nijedan od njih ne bi bio pronađen živ. Tako da je imao dva teška izbora pred sobom. Treba li ostaviti čovjeka kojem se zakleo da će ga štititi samog na planini u mraku, ili ostati i nekako se nadati spašavanju? Nima je odlučio otići. Rekao je Chinu da ide po pomoć u kamp 4. Zatim je ustao i sam krenuo dolje, umoran i bez kisika, na jednoj od statistički najsmrtonosnijih planina na zemlji. Zamalo ni sam nije uspio sići. Negdje u mraku pao je i za malo slomio leđa. Ozebline su mu se širile duboko u rukama i stopalima sa svakim korakom, a ipak je trčao dolje, vođen jednom svrhom. Chin je još uvijek bio živ tamo gore i netko je to trebao znati. Dovukao se do kampa 4 u 12:30 ujutro u srijedu, 24. travnja 2019. Jedva je bio pri svijesti. Ozebline su mu duboko zahvatile ruke i stopala, ali uspio je. Odmah je upozorio ostale penjače oko sebe da je Chin, njegov klijent, još uvijek živ i da sjedi u snijegu tik iznad francuskog kuloara. Trebala mu je pomoć da se vrati gore po njega. I na sreću, ljudi koji su mogli to učiniti već su sjedili upravo tamo u kampu. Kamp 4 nije bio prazan. Penjači koji su tog dana osvojili vrh još su uvijek bili tamo. Među njima je bio čovjek po imenu Nirmal Purja, poznat i kao Nims Dai. Bio je bivši pripadnik britanskih specijalnih snaga, vjerojatno najjači visokogorski penjač na svijetu, a imao je i tim elitnih šerpa koji su već bili na visini i spremni krenuti. Ali da bi se vratili u zonu smrti, spasilačkom timu je potreban dodatni kisik. Iskoristili su svoje boce za vlastiti pokušaj osvajanja vrha, a bez njih bi bili mrtvi prije nego što bi ga dosegli.
Srećom, nabaviti te boce nije bilo komplicirano. Sve što im je trebalo bio je helikopter iz baznog kampa koji leti do kampa 4 sa 6 boca kisika. 6 boca i ekipa sa zemlje ide gore i spušta Čina dolje. Srećom, Čin je bio spreman za ovakav scenarij. Dolje u baznom kampu, Seven Summit Rex, organizator ekspedicije preko kojeg je Čin ugovorio uspon, podigao je slušalicu i nazvao Global Rescue. Američka evakuacijska tvrtka za koju je Čin platio $1000. Oni su bili krajnja sigurnosna mreža. Poslovni model ove tvrtke za krizne intervencije bio je izvlačenje njihovih klijenata iz najopasnijih mjesta na zemlji. Sve što su trebali učiniti bilo je odobriti let, platiti helikopter da dostavi kisik i prepustiti Nirmalu Pur i njegovom timu da obave stvarno spašavanje. Dakle, kada je poziv uspostavljen, Seven Summit Rex su očekivali brzo odobrenje. Objasnili su plan. Čin je sjedio u snijegu, tik iznad francuskog kuloara. Elitni tim na terenu čekao je u kampu 4. Samo su trebali da helikopter dostavi kisik i oni bi krenuli po njega. Ali Global Rescue s druge strane telefona gledao je na to drugačije. Njihov odgovor na zahtjev za helikopter bio je neće odobriti helikopter. Prema ugovoru o članstvu koje je Čin potpisao s njima, Global Rescue osigurava izvlačenje s poznate lokacije, ali to je spašavanje, a oni ne plaćaju za potrage neodređenog opsega. A budući da je Nima ostavio Čina u neizvjesnosti, rukovoditelji u Americi tvrdili su da nemaju njegove točne GPS koordinate. Pravno gledano, oni su misiju klasificirali kao potragu, a potrage nisu bile pokrivene. Dolje u baznom kampu, Seven Summit Rex su se telefonom prepirali s njima. Tvrdili su da točno znaju gdje se nalazi. Ruta je jedna linija uz planinu. On je sjedio točno na njoj. Samo su trebali da se kisik spusti u kamp 4 kako bi šerpe mogle otići gore i spustiti ga dolje. Ali Global Rescue nije popustio. Oni su se usprotivili, tvrdeći da je posao operatera ekspedicije da osigura vlastiti rezervni kisik, a ne posao spasilačke tvrtke. Istaknuli su da helikopteri zakonski ne smiju letjeti po mraku, a kamp 4 se nalazi na 7000 metara, što je znatno iznad sigurne radne visine većine spasilačkih helikoptera u Nepalu. Ovo je bio klasičan zastoj. I sve se to odvijalo putem telefonskih poziva između baznog kampa u Nepalu i korporativnog ureda u Americi, dok su Nim Spurđa i njegov tim sjedili u kampu 4, trošeći vlastiti kisik i iscrpljujući se, čekajući helikopter koji nije dolazio. Sada, trebali biste znati da je postojao mnogo mračni razlog za zastoj i nije imao nikakve veze s pravnim argumentima i ograničenjima zrakoplovstva. Istina je da Global Rescue jednostavno nije vjerovao ljudima s druge strane telefona. Samo nekoliko mjeseci ranije, nepalska penjačka industrija bila je razotkrivena zbog velike afere s lažnim spašavanjima. Ispostavilo se da su neki operateri, ekspedicija i helikopterske tvrtke bili uhvaćeni kako lažiraju hitne slučajeve na planinama i pozivaju nepotrebne letele samo kako bi osiguravajućim društvima naplatili milijune dolara. Global Rescue je već prije bio prevaren. Seven Summit Rex je zapravo od 2018. godine bio kažnjen s $44,000 od strane nepalske vlade zbog vođenja penjača s lažnim dozvolama, što je potpuno zasebna optužba. Ali iz korporativnog ureda u Americi, pa to je kao da vas neki operator zove i zahtjeva let koji krši zrakoplovna pravila i traži da vi platite račun kako biste spasili penjača kojeg ni ne poznajete, gdje god da je bio. To nije izgledalo kao spašavanje. Izgledalo je kao iznuda. Još gore, Seven Summit Rex imao je povijest organiziranja vlastitih spašavanja sa svojim šerpama i svojim helikopterima. Dakle, iz perspektive Global Rescue-a računica se nije slagala. Ako je ovaj operator inače sam rješavao svoje hitne slučajeve, zašto je odjednom inzistirao da Global Rescue odobri letove i plati račun? Za korporativni ured koji je već jednom bio prevaren, alarmna zvona su se oglasila. I dok su ove dvije tvrtke raspravljale o prijevari i čitale jedna drugoj ugovorne klauzule preko satelitskog telefona, dr. Čin je još uvijek bespomoćno sjedio točno tamo gdje ga je Nima ostavio. Satelitski telefon koji je donio upravo za ovakve hitne slučajeve bio je beskoristan. Na ovoj razini hipoksije i iscrpljenosti mozak isključuje fine motoričke sposobnosti. Dakle, Čin fizički nije mogao skinuti svoje teške rukavice za završni uspon kako bi pritisnuo sitne tipke na -30 stupnjeva vjetra, a da mu ruke odmah ne smrznu. I nije imao mentalnu koncentraciju ni da govori. Nije mogao pozvati pomoć. Sve što je mogao bilo je čekati. A za Čina ovo čekanje bilo je posebna vrsta mučenja. Bio je viši konzultant anesteziolog u Singapuru. Njegov posao bio je upravljanje prirodnim razinama kisika kod ljudi koji ih održavaju pri svijesti i na životu.
Godinama je promatrao monitore kako odbrojavaju iste brojeve koji su sada odbrojavali unutar njegova vlastitog tijela. Osim što ovaj put nije bilo monitora. Znao je, s većom preciznošću nego gotovo itko drugi na toj planini, točno koliko mu je vremena vjerojatno preostalo. Znao je da je svaka sekunda koju provede na ovoj planini bez spašavanja, sekunda bliže nepovratnoj nekrozi i sistemskom zatajenju. Ali što je u ovom trenutku mogao učiniti da to spriječi? Dolje u kampu 4, samo nekoliko tisuća vertikalnih stopa ispod njega, Nirmal Purđa i njegov tim sjedili su u svojim šatorima, promatrajući prazno nebo i čekajući helikopter koji nikada nije došao. Sve što im je trebalo bilo je 6 boca kisika koje bi se spustile u kamp 4, ali nikada nisu stigle. Na kraju, Nirmal Purja više nije mogao zadržati svoj tim. Satima su sjedili na ekstremnoj visini, trošeći vlastite zalihe, promatrajući prazno nebo. Njihova tijela su propadala sa svakim satom čekanja. Poslati ih opet gore bez kisika bila je smrtna presuda. Tako su kasno u srijedu 24. travnja Nim Sporija i njegov tim počeli silaziti u bazni kamp. A dr. Chin, čovjek koji je učinio sve kako bi se zaštitio, ostao je prepušten sam sebi na jednom od najneprijateljskijih mjesta na zemlji, bez skloništa, hrane i vode. Tisućama kilometara daleko u Singapuru, supruga doktora China, doktorica Tanaporn, shvatila je da osiguravajuća kuća nikada neće spasiti njezina muža, pa je prestala čekati njihovo odobrenje. Potpuno je zaobišla Global Rescue, uzela telefon i nazvala privatnu nepalsku helikoptersku tvrtku pod nazivom Simrik Air. Osobno je jamčila uplatu od $40,000 iz vlastitog džepa, bez ugovora ili rasprave. Tako je u četvrtak ujutro, 25. travnja, pilot po imenu kapetan Bibek Koka poletio, pokušavajući učiniti ono što višemilijunska spasilačka agencija nije htjela. Gurnuo je svoj helikopter daleko izvan njegovih certificiranih zrakoplovnih ograničenja i letio iznad 25.000 stopa u izuzetno rijedak zrak iznad Anapurne. Dok je zaokretao iznad strme ledene padine francuskog kuluara, nešto je ugledao. Lik na tlu isprva se uopće nije pomicao. Zatim se slabašno podigla ruka i mahala u zraku. Bio je to dr. Chin. Nekako nevjerojatno, nakon gotovo 40 sati provedenih sam na 25.400 stopa na ledenim temperaturama. Bez kisika, bez skloništa, bez hrane i vode, dr. Chin Vujkin bio je živ i mahao je helikopterom. Ali pronaći ga bio je tek prvi problem koji su riješili. Kapetan Kotka ga je mogao vidjeti, ali helikopter ne može jednostavno lebdjeti na 25.400 stopa, otvoriti vrata i izvući paraliziranog čovjeka unutra. Zrak je ovdje previše rijedak. Kapetan Kotka ga nije mogao izvući, pa je pojurio dolje do baznog kampa gdje su Nim Sporija i njegov elitni četveročlani tim Sherpa bili spremni i čekali. Ukrcali su helikopter bocama kisika iz vlastite zalihe kisika Seven Summit Trexa, točno onim kisikom koji je cijelo vrijeme bio prisutan u baznom kampu. Jednostavno su molili osiguravajuću kuću da im ga dopreme helikopterom još od utorka. Ali surova stvarnost fizike zrakoplovstva u Himalaji je ta da potpuno prazan, rasterećen helikopter jedva može dosegnuti 25.000 stopa samo da bi pogledao okolo. Ali helikopter natovaren s 4 teška Sherpa, debelom zimskom spasilačkom opremom i teškim metalnim bocama s kisikom ne može letjeti ni približno tako visoko. Zrak je jednostavno previše rijedak da bi rotori mogli stvoriti dovoljno uzgona za toliku težinu. Kapetan Konka ih je odvezao natrag na planinu, ali ih nije mogao prevesti do trećeg kampa. To je bilo otprilike 1250 metara ispod mjesta gdje je bio Chin. Morali bi ostatak puta sami popeti. U normalnim okolnostima uspon iz kampa 3 do francuskog kuloara je dug i težak. Ovaj strm tehnički teren zahtjeva pažljivo doziranje tempa. Za spreman, aklimatiziran tim s odmornim nogama i nakon prospavane noći, taj uspon traje 16 sati. Ali Nim Sporija i njegov tim znali su da je Chin sjedio u snijegu više od 40 sati. Znali su da je svaka minuta koju provedu penjući se još jedna minuta u kojoj mu se tjelesna temperatura dodatno spušta. Zato se nisu štedjeli. Zakačili su se na fiksna užad i započeli brutalan, iscrpljujući sprint ravno uz ovu planinu. Želim da u potpunosti shvatite koliko je ovaj uspon bio težak. Nosili su teške boce s kisikom i vukli krutu spasilačku saonicu. Kretati se tom brzinom na toj nadmorskoj visini s tim teretom jedno je od najtežih stvari koje možete tražiti od svog tijela. Ali zahvaljujući njihovom trudu nisu napravili uspon za 16 sati,
Napravili su ga za samo 4. I kada su Nim Sporija i njegov tim napokon prešli greben i stigli do snijega iznad francuskog kuluara točno oko podneva u četvrtak, 25. travnja 2019. pronašli su China točno tamo gdje je pilot rekao da je. Nije mogao stajati ni hodati, ali bio je pri svijesti. Bio je budan. Tim nije izgubio ni sekunde. Odmah su ga priključili na svježu bocu kisika i čvrsto ga učvrstili u spasilačke saonice koja su donijeli, a zatim započeli brutalni, fizički naporan posao spuštanja. Spuštanje teških saonica ni 60-stupanjski nagib čistog leda zahtjeva izuzetnu fizičku snagu. Tim se mora učvrstiti, preuzeti njegovu težinu i fizički spuštati saonice dio po dio, niz najopasniju planinu na zemlji. Nastavili su se kretati cijelu noć, četvrtka na petak, a negdje na tom brutalnom spuštanju Chin je izgubio svijest. Preživio je napuštanje na najopasnijoj planini na zemlji, ali preživljavanje u tim ekstremnim uvjetima uvelike ovisi o adrenalinu i psihološkoj odlučnosti da ne umre. Kad je spasilački tim stigao, njegov mozak je znao da je borba završena i da više nema što dokazivati. Isključio se. Do petka ujutro Nim Sporija i njegov tim uspješno su ga spustili u bazni logor, a od tamo je helikopterom prebačen na odjel intenzivne njege u Katmandu. Tek tamo se u potpunosti vidjela razmjera štete nanesene njegovom tijelu. Puls mu se jedva mogao očitati. Njegova tjelesna temperatura bila je opasno niska. Liječnici koji su ga primili rekli su da mu je ozeblina zahvatila duboko u ruke i stopala. Disao je, ali jedva. Nakon što se stabilizirao u Katmandu, Chen je medicinskim zrakoplovom prebačen natrag u Singapur, u bolnicu u kojoj ga je čekala njegova supruga. U zemlju u kojoj je izgradio karijeru spašavajući živote drugih ljudi na operacijskim stolovima, baš poput onog na kojem je sada ležao. Na trenutak je izgledalo kao da se nemoguće doista dogodilo, kao da je čovjek pobjedio Anapurnu i sustav koji ga je iznevjerio. Ali bilo je prekasno. Sati koje je proveo sjedeći u snijegu, dok su se bazni logor i korporativni ured prepirali oko definicija iz rječnika, ostavili su posljedice koje moderna medicina jednostavno nije mogla preokrenuti. Vidiš, možeš zagrijati tijelo koje se smrzava. Možeš ga napuniti tekućinama i staviti na respirator, ali ne možeš poništiti gladovanje stanica. Ozebline su duboko prodrle u njegova tkiva. Njegova unutarnja temperatura pala je do točke gdje oporavak više nije bio moguć. I 2. svibnja 2019. nakon intenzivnih medicinskih tretmana i nešto više od tjedan dana nakon što je dosegao vrh Anapurne, dr. Chin Vujkin je preminuo. Imao je 48 godina. Čak je i Nima Tshering Sherpa, njegov vodič i blizak prijatelj, jedva preživio. Proveo je tjednima oporavljajući se od ozljede kralježnice i ozeblina koje su mu se proširile po rukama i nogama tijekom tog posljednjeg silaska. Neko vrijeme liječnici nisu bili sigurni hoće li izgubiti 3 prsta na nozi. Dao je svoj kisik kako bi svom klijentu kupio još nekoliko sati i gotovo je zbog toga izgubio vlastiti život. Lako je pogledati ovu priču i reći da je ovo katastrofa s mnogo čimbenika. I na neki način to i jest. 32 penjača na istom usponu prema vrhu jednostavno je moralo završiti katastrofom. Organizator ekspedicije koji vodi veliku grupu na planinu bez puno dodatnog kisika za slučaj nužde predstavlja problem. I budimo iskreni, penjanje nakon roka za povratak u 14 sati samo po sebi je bilo opasno. Nitko u ovoj priči nije izašao potpuno čist. Ali istina je da ga sve to nije ubilo, doktora China. Ubila ga je poslovna odluka. Učinio je sve što je trebao učiniti. Platio je $1000 velikoj korporaciji za jedno vrlo specifično obećanje. Ako se dogodi najgore, doći ćemo po tebe. A kad se najgore zaista dogodilo, njegov život nije ovisio o vremenu, gravitaciji ili nadmorskoj visini. O njemu je odlučivao korporativni menadžer za rizike, koji je raspravljao o pravnoj definiciji riječi potraga. Što misliš, koja je svrha sigurnosne mreže ako je ljudima koji je drže dopušteno da je puste čim ih to košta novca? Ova katastrofa na Anapurni dokazala je da slomljeni korporativni sustav može biti jednako smrtonosan kao i zona smrti. Čak ni 2026. godine zona smrti ne postaje ništa sigurnija. Ako želite vidjeti kako je 5 penjača postalo žrtvama najprometnije sezone na Everestu u povijesti, ta priča je upravo ovdje.